Nalazimo se u petom razrednom času bosanskog jezika. Ja sam učitelj Hasan Balči, a danas ćemo obraditi novu nastavnu jedinicu, a to je lektira Matov obrak, koji je napisao Matov obrak, Družba Perikvršce. Draga djecu, mnogo puta volite da pročitate lektiru u kojoj se nalazi mnogo dobrih događaja. Danas smo izabrali tako lepu lektiru. Lektira Družba Perikvršce napisao je Matov obrak. Matov obrak je jedan pisac koji je Matov obrak rođen je u malom mjestu pokraj Prijedora. Po zanimanju je učitelj u svojim dijelima prikazuje djecu u igri, obitelji, različitim akcijama i pustovanju. Pored naše lektire, nepoznati lektire Obraka su romani Laku smjenu i Družba Perikvršce. Pored našeg romana, tu imamo i jedan lepi film sa istoimenim nazivom Perikvršca, Perikvršac je bistan i snalažen seoski dječak koji sa nekoliko prijatelja odluči krenuti u pustolovu. Na kraju sela postala je stara vodenica koja je napuštena zbog nesloge seljaka što koristi vlasnik parnog mlina. Pero i njegova družbina odlučila kako će vodenicu popraviti, potajno preuriliti i osposobiti. No kada vlasnik parnog mlina shvati šta se događa, ne bi li spriječio da stara zadužna potpuna vodenica opet prorati, potpali neke seljake da sabotiraju napore Perine druženje. Šta se dalje dešava? Uslijedit će mnoge uzbudljive i neizvjesni događaje u kojima će se umješati čitao se, a slavna će družina uz pomoć njegovog učitelja uspjeti osposobiti mlin i predati ga seljacima na korišćenje. E, prilikom čitanja, draga djeco, u lektiri će naći na nekoliko stvari koje su veoma interesantne. Najpreće, ostvarivanje plemenite vizije koja je odnijela družbu moguća je samo predanim radom, zajedništvom i snogom. Dječaci se ipak susreću sa mnogim poteškoćama. Prva velika poteškoća je kako sačuvati tajnu pred odrastom. Druga je kako izbjeći roditeljski prijerok. Treće, kako spriječiti dvojicu izdajnika koji se nalaze unutar grupe koji su radili na mlinu, a ne odaju tajnu. Četvrto, kako se izvući sa nastave, a da pri tome izostanci ne budu primjeći. Kako nabaviti potreban materijal za koji nemaju novca. Dalje, nadalje, trebamo sada pogoditi ko je ko u našoj lektiri. Evo sad ćemo vidjeti. Prvo pitanje je da pogodimo vođan družbe neustrašen voli pomoći drugim. Kako je njegov nadimak? Njegov nadimak je Pero. Pero je dječak, gleda djecu koje sjede na samom čelu podružja. Drugo lice, drugi liku treba u njegu pogoditi jesti. Buni se protiv svog nadimka, podvignite, slavi s vremenom postaje izdajicu. Njegov nadimak je budala. Naredni lik koji trebamo pogoditi njegov nadimak jeste Perin pomoćnik, vrijedan, pravi prijatelj, pravi imen ljubima, ali me čuti, njegov nadimak je Šido. Dalje, draga djeco, imamo još nekoliko likova koje ćemo sada otkriti, njihove nadimke. Sklon šala, odan družbi, pomalo nesmetan, on ne svestuje se u bunaru. Njegov nadimak je, draga djeco, Medo. Idemo dalje za rad. Želi postati vođom ljubomoranja, napušta družbu, ostaje izdajicu. Njegov nadimak je Divljan. Pored ovoga, draga djeco, imamo još jedan lik koji ima svoj veoma interesantan i drug nadimak. Najmlađi član družbe, Plašljiv je, slučajno postaje slavan nakon što pokrene mlin. Njegov nadimak je Milodije. U nastavku rada imamo još jedan lik koji trebamo pogoditi njegov nadimak. Pridružila se grupi družbi, uređuje cvjetnjak, njen nadimak jeste Marija. Pored Marije, mi imamo oslikala je zidove mlina, pridružila se družbi i njen nadimak je Danica. Pored ovoga, mi imamo za domaći zadatak. Kada pročitate, draga djeco, lektiru, imat ćete domaći zadatak.
Kada bi mogli razgovarati sa nekim likom iz knjige, koji bi to lik bio? O čemu biste razgovarali? Idemo dalje. Sada, kada završite domaću zadatak, vi do sljedećeg druženja i otvaranja novih znanja i novih prozora znanja prijatno radite.